Pozdrav, ja sam Staša i danas sam pripremam pravo letnje jelo. Ovo je jelo idealno za one koji žele da oslabe jer nema puno ugljenih hidrata, zato što ima puno proteina i tikvice imaju malu kalorijsku vrednost. Oljuštit ću otprilike 4 do 5 tikvica u zavisnosti od njihove veličine. Svaku tikvicu ću da isečem po dužini na tanke šnite. Stavit ću na papirni ubrus na jednu tacnu, a potom ću posoliti kako bi tikvice pustile višak tečnosti. Za to vrijeme uzet ću jednu glavicu luka i isticat ću je sitno. U dublji tiganj stavit ću ulje, zagrijat ću ga i kada se zagreje dodat ću crni luk i ću ga par minuta da postane staklast. Ovdje imam 500 g mlevenog mesa. Kada luk postane staklast dodat ću dva čena belog luka, njih ću da izgnječim, a možete ga sitno iseckati. Posle par minuta dinstanja jednog i drugog luka možete dodati meso i dinstati kako bi smanjilo tečnost i kako bi se izdinstalo. E sad ja ovako odvajam ovo meso kako bi se lepo rastreslo, a nekad kada se skupljaju ove ovako grudvice, najbolje je dodati malu količinu vode da vam prosto bude jednostavnije i lakše. Meso ću dinstati dok se ne smanji tečnost. Za to vrijeme dodat ću suvi začin i pobiberit ću. Dodat ću 100 ml paradajz soka, a potom ću dinstati dok se ne ukrčka meso. Za to vrijeme tikvice su pustile vodu, sada ću papirnim ubrusom da e, svaku posušim, a potom da ih slažem u podmazan pleh. Pleh treba da bude manji, ovaj je 20x28. Tako da sada slažem na dno samog pleha, preko ide meso i onda ide opet sloj tikvica. Ja neću sad ništa da solim, meso sam e, u meso sam stavila suvi začin a ovdje na tikvice sam stavila so tako da nema potrebe meseću da rasporedim preko tikvica a potom stavljam drugi sloj tikvica važno je tikvice ubrusom posušiti ili nekom krpom kako biste skinuli višak vode Znači ovo vam je sjajno jelo za dijete, za mršavljenje i zaista je odličnog ukusa. Ovdje imam dva jaja i 180 grama kisele pavlake. Inače ovaj recept mi je dala drugarica, ona čak stavlja jogurt tako da kalorijska vrednost je još niža. Preliću preko tikvica ovaj preliv, rasporedit ću ga i kako bi bilo dekorativnije stavit ću preko paradajz. Peći ću bez folije jer svakako će tikvice da puste tečnost i kako bi se tako lakše i brže smanjila. Evo sečem jedan paradajz i stavit ću preko zbog prosto dekoracije. Musaka sada ide na pečenje. Pečem je otprilike 40 do 45 minuta na 200 stepeni, prije toga ću staviti malo još soli i bibera preko. Ovako izgleda pečena, zaista je sjajnog ukusa i ovo je kao što rekoh pravo letnje jelo. Vama ako se dopada ovaj recept, obavezno ga lajkujte ako želite još puno dobrih recepata pratite moj kanal, a ja vam želim prijatan dan. Prijatno!